Donošenjem novog zakona o vatrogastvu prošle godine, koji je 1. siječnja ove stupio na snagu, osnovana je jedinstvena državna vatrogasna škola. Zahvaljujući godinama truda i rada, vatrogasna zajednica Osječko-baranjske županije izborila se da jedan odjel te škole bude i u Osijeku. Škola bi trebala krenuti najkasnije u mjesecu listopadu, odnosno sva odjeljenja u svim gradovima koje sam nabrojio bi trebala krenuti u mjesecu listopadu sa početkom rada, gdje bi naši stručni kadrovi, vatrogasci sa položenim pedagoškim minimumom, profesori, učitelji sa našeg područja držali tu školu i organizirali predavanje i tečajeve. Već je prijavljeno više od 120 učenika, kako za sve nema mjesta, prilikom selekcije prednost će imati vatrogasci koji su već zaposleni, a potrebna im je stručna sprema kako bi mogli nastaviti raditi. Svi ostali morat će pričekati sljedeću godinu. Iako će školi sjedište biti u Osijeku, nastava će se odvijati u nekoliko gradova u županiji. Škola bi se organizirala u Valpovu i u Đakovu učionička nastava, dok bi terenska nastava bila u javnoj vatrogasnoj postrojbi Osijek i javna vatrogasna postrojba Našice, odnosno u DVD-u Našice, na našem već obučnom centru koji smo izgradili prije 3 godine. Svi koji žele upisati ovu školu moraju imati 18 godina starosti te biti psihofizički zdravi, što će se i testirati. Preduvjet je i završena 3-godišnja ili 4-godišnja srednja škola, te se na temelju toga stječe kvalifikacija vatrogasca ili vatrogasnog tehničara. Po mogućstvu je želja da to budu vatrogasni tehničari, znači sa 4-godišnjom školom, da bi mogli nastaviti daljnje školovanje na višim školama gdje nama kadrova u vatrogastvu nedostaje. Pa onda idemo sa tom tendencijom da tako stvari i odrađujemo, da više bude vatrogasnih tehničara. Program prekvalifikacije za zanimanje vatrogasni tehničar provodit će se kroz 1791 sat redovne nastave, a program za zanimanje vatrogasca kroz 1678 sati. Nova vatrogasna škola trebala je biti otvorena još prošle godine, no zbog problema vezanih uz pandemiju te birokraciju, početak rada prvo je odgođen za siječanj, a zatim za listopad.